نور وشفاعة يهديني للحق سماعة، قرآني نور وشفاعة يهديني للحق سماعة، وأنا بالسمع وبالطاعة أتفيأ ظل الجنة. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, molimo te najvećim imenom da nas počastiš džennetom i svakim djelom koji približava džennet. Gospodaru naš, sačuvaj nas džehennema i svakog djela koji približava džehennem. Gospodaru naš, počasti nas da budemo odani i ustrajni. Gospodaru naš, zaštiti nas od svakoga zla i nas i našu domovu. Gospodaru naš, sačuvaj nas pogrešnog razumijevanja islama. Gospodaru naš, sačuvaj nas od pogrešne primjene islama. Gospodaru naš, sačuvaj nas da idemo kod onih koji nemaju znanje o tebi. Gospodaru naš, zaštiti nas od svakoga zla i proživi u društvu svoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Molimo te da nam dadneš uspjeh na svim ispitima, na dunjalučkim, na hiretskim. Gospodaru, počasti nas da mi nikada ne obukamo umet tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Počasti nas da pokažemo primjerom kakav je musliman muslimanka. Gospodaru naš, oprosti nama, roditeljima, našima, braći i sestrama koji su tvojoj milosti otišli prije nas, nas pridruži njima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ja molim Allaha dželešanu da nam se smiluje, da nam podari svoj uput na ovom svijetu, da nam pomogne da radimo djela koja nas približavaju džennetu i njegovom zadovoljstvu, a da nam pomogne da izbjegavamo djela koja nas približavaju njegovoj sržbi, njegovoj ljudi i džehennemu. Molim Allaha dželešanu da nam podari sve blagodati na ovom i na budućem svijetu i da nas uputi na pravi put. Hvala ti što si nas počastio islamom. Hvala ti što si nas počastio imanom. Mi nismo tražili od tebe vjerovanja, ti si nam ga dao. Gospodaru, mi tražimo tvoje zadovoljstvo, nemoj nam ga odbiti. Gospodaru, mi priznamo svoje slabosti, grijehe. Ali smo svjesni tvoje milosti i da je ona veća od naših grijeha, pa te molimo, oprosti nam. Gospodaru naš, spusti ljubav među nama kao što si spustio ljubav među ashabima i sahabikama. Uputi nas na pravi put. Podari nam znanje korisno. Sačuvaj nas od znanja beskorisnog. Gospodaru, daj nam i znanje i vjerovanje. Gospodaru, daj nam da volimo tvog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer si ti rekao da nema ljubavi tvoje bez ljubavi prema njemu. Gospodaru, budi zadovoljan s ovim večerašnjim druženjem. Ako smo u nečemu pogriješili, ti nam oprosti. Gospodaru, ne daj da se raziđemo s ovog mjesta, da nam ne oprostiš grije. Allahu, onaj koji je bolestan, ti ga izliječi. Onaj koji je dužan, ti mu pomozi da vrati. Onaj koji ima želju, a njome želi tvoje zadovoljstvo, ti mu je ispuni. Onaj ko želi da osjeti slast u vjerovanju, ti mu omogući. Onaj ko želi da se pokaje, ti mu primi pokajanje. Onaj ko želi da ojača mu memorija, ojačaj mu Allahu. Allahu, olakšaj nam ispite ono svjetske i ono svjetske. Allahu, daj da budemo od onih koji će bez obračuna ući u džennet i steći tvoje zadovoljstvo. Allahu, upotrijebi nas na tvom putu, daj da budemo svjedoci tvoji na ovom i na onom svijetu. Gospodaru naš, izbaci iz naših srca sve ono čime ti nisi zadovoljan. Oduzmi od nas sve ono što nas oduzima od tebe. Gospodaru, ako nam ti ne oprostiš, mi ćemo doista biti od onih koji su zalutali. Gospodaru, daj nam snage da tražimo izvinjenje kad se prema nekom ogriješimo. Daj nam snage, gospodaru, da oprostimo kad se neko prema nama ogriješi. Gospodaru, kad god zaboravimo na tebe, podsjeti nas dahovima. Gospodaru, oprosti nam, oprosti nam, oprosti nam. Allahu, ne daj da donosimo sud o ljudima, jer ti znaš ko su oni. Daj nam mudrost, nur kojem ćemo prepoznati kad i gdje treba djelovati. Gospodaru,
Oprosti nam, oprosti nam, oprosti nam. Al-Fatiha. Gospodar naš, počasti nas i nemoj nas poniziti. Gospodar naš, molimo te najvećim imenom Tvojim da nas počasti džennetom svakim djelom koje približava džennet. Gospodar naš, sačuvaj nas vatri i svakoga djela koje približava vatri. Gospodar naš, počasti nas hajirli adabom. Gospodar naš, put nas u svim dobrim djelima nosimo se sa adabom. Gospodar naš, molimo te da nas počastiš na oba svijet i zaštitiš nas od svakoga zla. Gospodar naš, molimo te za uspjeh u svim ispitima našim. Gospodar naš, molimo te da podariš svima prisutnima hajirli čestite bračne druge. Gospodar naš, počast nas da u našem društvu budu samo čestiti i iskreni. Gospodar naš, sačuvaj nas od laži. Gospodar naš, sačuvaj nas od licemjerstva. Gospodar naš, sačuvaj nas od neznanja. Gospodar naš, molimo te da radimo za dobrobit svih ljudi. Gospodar naš, počasti naše ruke da rade za dobrobit svih ljudi. Gospodar naš, počasti nas da vraćamo omladinu umeta Muhammeda Islama. Gospodar naš, počasti nas da budemo od onih za koji si rekao, oni neće ni za čim tugovati, niti će se bilo čega bojati. Smiluj se nama, roditeljima našim, prisutnim i odsutnim braći i sestrama. Molimo te, Gospodar, da se na ovome mjestu Tvoje ime uvijek spominje, da se ovdje omladna druži u Tvoje ime, da se hajirli susreću i hajirli razilazi. Gospodar naš, molimo te da nas počastiš da Kur'an u srcima svojim nosi. Gospodar naš, počast nas da ga dostojanstveno nosimo i da preselimo sa kelime i šahadetom u zadnjim trenucima svoga života. Gospodar, molimo te svako dobro koje je od tebe molio Tvoj miljenik Muhammed. Gospodar, pomozi umet Muhammeda na svakom mjestu, zaštiti umet Muhammeda na svakom mjestu i priključi nas umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Premilosti da Allahu. Neiskreno ti hvala na tvojim blagodatima kojima nas častiš svakog udisaja i izdisaja. Gospodar naš, dao si nam vjeru, a mi je nismo tražili. Gospodaru, mi tražimo tvoje zadovoljstvo, nemoj nam ga odbiti. Gospodaru naš, mi smo svjesni da griješimo, pa smo svjesni tvoje milosti i da je ona veća od naših grijeha, pa te molimo oprosti. Gospodaru naš, učini nas da smo robovi kakvi ti želiš i voliš. Allahu, upotrijebi nas na tvom putu. Zaštiti nas od svakog zla, vidljivog, nevidljivog. Allahu, budi zadovoljan sa ovim večerašnjim druženjem. Allahu, daj uspjeha studentima. Kogod među njima Allahu ima slabo pamćenje, ti mojača. Kogod ima smetnju, vidljivu, nevidljivu, u realizaciji ispita, Allahu, ti mu otkloni. Kogod želi da oformi brak, a ima smetnje, ti mu olakša i zaštiti ga. Allahu, upotrijebi nas na tvom putu. Budi zadovoljan s ovim večerašnjim druženjem. Ako smo nešto pogriješili, ti nam oprosti. Gospodar naš, ne daj da se raziđemo s ovog mjesta da nam oprostiš grijehe. Onaj koji je pod dugom, ti mu pomozi da ga vrati. Onaj koji je bolestan, ti ga izliječi. Onaj koji ima želju, a njome želi, tvoje zadovoljstvo ti mu je ispuni. Onaj ko želi da ojača, ti ga ojačaj. Onaj ko želi da se pokaje, ti mu primi pokajanje. Onaj ko želi da osjeti slast u vjerovanju, ti mu omogući. Allahu, obskrbi nas tvojom ljubavlju. Obskrbi nas ljubavlju tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi nas ljubavlju tvojih bliskih robova. Allahu, izbaci iz naših srca sve ono što ne da, da budemo robovi s kojima ti zadovoljni. Spusti ljubav među nama kao što spusti ljubav među ashabima i sahabikama. Allahu, zaštiti nas od svakog zla, zaštiti ovaj narod, ovu zajednicu, od svakog zla, vidljivog i nevidljivog. Zaštiti svakog muslimana i muslimanku i uputi svakog onog koji istinski želi da ide putem s kojim ti zadovoljni. Oprosti nam, oprosti nam, oprosti nam. Amin. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar, ne prepusti nas same sebi nikoliko treptaj oka. Gospodar, molimo te, počasti nas da živimo na stazi tvoga miljenika Muhammeda.
Počasti nas da se ugledamo na velikane poput Ebu Bekra i Sidika. Gospodaru, počasti nas da budemo od onih koji čuvaju povjerenje, koji daju povjerenje i gaje povjerenje. Gospodaru, počasti nas da budemo od iskrenih robova tvojih. Gospodaru, počasti nas da budemo pravedni u svemu što radimo. Gospodaru, počasti nas istinskim stidom. Gospodaru, počasti nas da budemo odvažni i da uvijek istinu govorimo. Gospodaru, molimo te, podari nam uspjeha u svemu što radimo. Gospodaru, neka nas taj uspjeh ne odvrati od tebe, nego da budemo svjesni da si nam ga ti darivao. Gospodaru, molimo te, počasti nas da budemo uspješni u životima svojim. Počasti nas hajili ispitima, da ih hajili položimo. Gospodaru, molimo te, najvećim imenom tvojim, počasti nas hajili čestitim porodicama. Sačuvaj nas i umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na svakome mjestu. Molimo te, gospodaru, smiluj se umetu Muhameda na svakome mjestu. Gospodaru, zaštiti sve nedužne ljude. Molimo te, gospodaru, primi naše dobro djelo, jer nijedno djelo nije malo ako ga ti primiš. Molimo te, gospodaru, počasti nas da ostanemo jednostavni, iskreni i požrtvovani. Najvećim te imenom molimo, smiluj se nama, roditeljima našim. Smiluj se ovom džematu i smiluj nam se dok budemo po zemlji hodili. Smiluj nam se kada nas u zemlju spusti i smiluj nam se na dan kada ćemo pred tobom stojati. Subhana.